Iskren pozdrav, poštovani prijatelji. Ako imate svoje Biblije, otvorite ih danas sa mnom u četvrtim poglavljem knjige Postanka. Ako već, nekog, neko, ako već nekoliko vremena pratite naše proučavanje, tada možete vidjeti kako Bog od samoga početka dao je ljubav i to bezgraničnu ljubav Adamu i Evi. A s time Dao je svoju bezgraničnu ljubav, svoju vječnu ljubav svakom čovjeku. Braćo i sestre, Bog je stvorio ovaj svijet savršeno. Sve što je u svijetu stvoreno, stvoreno je da može donijeti udobnost čovjeku. Ali i sa druge strane da čovjek može poštivati tu udobnost u jednom savršenom svijetu, Bog je stavio čovjeka savršeno stvoren. Stvorio ga je kao muško i žensko. Stvorio je Adama i Evu. Stvorio ih je i rekao je plodite, plodite se i množite se i napunite zemlju. Bog u svojoj bezgraničnoj ljubavi i milosti. Čovjeku je ponudio. Ne samo dom gdje bi čovjek živio, nego je čovjek postao dio božje porodice. Bog kaže: hajde da stvorimo čovjeka na svoju sliku." Bog je u svakoga čovjeka otisnuo pečat svoje osobnosti. I zato ako se sjećate, govorili smo da u tom savršenom svijetu Bog je stvorio savršenog čovjeka bez mane. I svakom čovjeku je udjelio dio ili komadić sebe. Nakon toga vidimo kako je čovjek kako je čovjek odlučio prekršiti prekršiti sve ono što je obećao Bogu da će poštivati. Čovjek je u jednom trenutku osjetio nezadovoljstvo ili točnije rečeno, htio je da bude nešto više od ono što treba da bude. A to je da bude predstavnik Boži na zemlji. I nakon toga, kada je čovjek pao u grijeh, kada je čovjek odlučio svjesno prekršiti Božju zapovjed, Bog je došao i tom čovjeku i tom čovjeku je ponudio opet ljubav. Obukao ga je i dao mu je obećanje da neće ga ostaviti, da se raspadne, vratit će se u prahu, ali on će, iz, on će poslati izbavitelja kroz ploda žene. I sada, u četvrtim poglavljem, ako imate svoje Biblije, otvorite ih, možete vidjeti prvu posljedicu grijeha. Džavo je obećao Evi, bit ćeš poput Boga. Ali za uzvrat toga, nije on ništa dao Evi, nego je Eva postala siromašna, jadna, Eva. Eva je sahranila svog sina i izgubila je svog voljenog sina. Pa počujte o čemu je riječ. Kaže, čovjek pozna svoju ženu Evu, a ona zače i rodi Kajna. Pa reče, mušku sam čedo stekla po Jahve. Poslije rodi Abela, brata Kainova. Abel postane stočar, a Kain zemljoradnik. Jednoga dana Kain prinese Jahvi žrtvu od zemaljskih plodova, a prinese i Abel od prvine svoje stoke sve po izboru pretlinu. Jahve milostivo pogleda na Abela i na njegovu žrtvu, a na Kaina... A na Kaina i žrtvu njegovu ni pogled ne svrati. Stoga se Hain veoma razljuti i lice mu se namrag, namrgoti. I Jahve reče Kainu, zašto si ljud? Zašto ti je lice namrgođeno? Jer ako pravo radiš vedrinom, odsijavaš. A ne radiš li pravo, Grijeh ti je kao zvijer na pragu što nate vreba. Još mu se možeš oduprijeti. Kain pak reče svome bratu Abelu, hajdemo van. I našav si se na polju, Kain skoči na brata Abela i ubi svoga brata. Potom Jahve zapita Kajna, gdje ti je brat Abel? Ne znam, odgovori, zar sam ja čuvar brata svojega? Jahve nastavi, što si to ti učinio? Slušaj, krv brata tvoga iz zemlje k meni viče. Stoga budi proklet na zemlji koja je rastvorila usta da progute s ruke tvoje krv brata tvoga. Obrađiva će zemlju, ali ti više neće davati svojega roda. Vječni će skitnik na zemlji biti. Draga braće i drage sestre, za mnoge od vas možda ovo je veoma poznati tekst, ali ja postavljam pitanje što je ono što danas ja i ti možemo naučiti dok čitamo ovaj tekst. Prvo, nakon što je Eva počinila grijeh i oči su se njoj otvorile i vidjela da je gola, sada će se njene oči otvoriti za nešto što će biti tragedija u njenom domu, ali s druge strane njene će oči biti zatvorene, za nešto što bi trebalo biti, da je, ne, za nešto što bi joj trebali biti otvoreni. Prvo pogledajte, kaže Eva, čovjek pozna ženu svoju Evu, a ona zače i rodi Kajna pa reče, muško sam djete, muš, muško sam čedo stekla pomoću Jahve. Poslije rodi Abela, brata Kajnova. Abel, Abel kao da nije doneo radosti Evi. Zašto? Zato što dok čitamo, čitamo da ona kaže muško djete sam dobila pomoću Jahve. Rodio se Kain. Kain je bio uvijek prvi, Abel uvijek onaj drugi. Kao da je Eva zaboravila na Abela, kao da je Eva polako, ali sigurno krivo krivo usmjeravala svoga sina kajina jer je on uvijek bio voljeni sin. A Abel? Abel uvijek onaj koji je uvijek mali, on ne zna ništa, on nije nitko i ništa. A Kain je momak, muškarac. Drga braća i drage sestre, kako je grijeh ušao u ljudski rod, možemo vidjeti da mnogi roditelji apsolutno ne znaju dijeliti ljubav svojoj djeci podjednako. Mi čitamo na početku da je to bilo primjer i sa Davidom. Kada je prorok Samuel došao kod, da, kod, kod, Isja, kod Išaja, Davidovog oca, on je rekao, Iša je, jedan od tvojih sinova, Bog mi je rekao da će biti kralj. Dovedi ih svi. Večeras nek budu svi na okupu i jedan od njih će biti kralj. Iša je skupio svoje sinove i dovodio jedan za drugim. I kad su prošli svih šestoro i kada je samo rekao, nijedan od ovih nije, jer imaš ti drugu djecu. I tada se iše i sjetio i rekao, imam još jednog, on je tamo na polju, čuva ovce svoga oca. Ha, kako je mogao zaboraviti? Pa nije ni čudo što David kasnije u jednom psalmu će reći, može otac i majka zaboraviti svoje djete, ali Bog, Jahve, neće zaboraviti niko. Eva, Adam, možda su zaboravili na Abela i usmjeravali svoje svoje bogatstvo, svoju ljubav više prema Kainu. I to je kod Kaina stvorilo superiornost da je on uvijek trebao biti prvi. Znate, to je problem u mnogim porodicama, a kasnije i u društvu. Kada se pojavi disbalans u jednom ljudskom životu, kada jedan Čovjek od malenih nogu je uvijek hvaljen da on uvijek najbolji, da on uvijek najbolje zna, da on uvijek treba dobiti najbolje, da on uvijek je prvi. I zamisli kad staviš tog čovjeka na određenu poziciju, on počinje maltretirati ljude oko sebe i znamo što se događa. Pa pogledajte što se događa, draga braća i drage sestre. Događa se to što danas imamo. Imamo lakome ljude, ljudi koji ne znaju za dosta, ljudi kojima ne možemo zadovoliti apetite, ljude koji apsolutno na svakome mjestu maltretiraju onog koji je ponižen, odbačen i prezren. Da, kaj ne, možda si uvijek prvi kod Adama i kod Evu. Ali Kajne, Bog ti želi pokazati danas da nisi ti ispred svoga brata Abela. I zato nadalje kaže, jednoga dana Kajn prinese Jahvi žrtvu od zemaljskih plodova, a prinese i Abel od prvine svoje stoke, sve po izboru. Jahve milostivo pogleda na Abela i njegovu žrtvu, a na, Kajnovu a na Kainovu žrtvu ne, ni pogled ne svrati. Pogledajte, mi ne znamo, mi ne znamo sigurno da možemo reći da Kainova žrtva nije valjala. Možda on je prinio dobru žrtvu prvine svojih plodova. Ali Bog je htio Kajina podučiti. Ja milostivo gledam na one koji je prezren. Prezren je tvoj brat Abel. Prezreli su ga njegovi roditelji, prezireš ga ti svaki dan. I, I pogledajte sada Kainovo ponašanje. Kada je vidio da Bog je milostivo pogledao na Abelovu žrtvu, on se naljutio na Abela. Zašto? Pabel pa nije kriv. Zašto je tako reagirao? Zato što imao je krivi, zato što je Kain išao krivim smjerom. Njegov smjer kojim je on išao, je bio da je on uvijek prvi. I Bog ga sada šeli podučiti da prezren čovjek poput Abela u Božim očima isto tako ima vrijednosti. Ha. I Kain, Kain sada ljut. Stoga se Kain veoma razljuti i lice mu se namrgodi. Jahve reče Kaine, Ha, nemaš razloga da budeš ljud. Draga braća i drage sestre, kaj nije imao razloga da bude ljud? Ni ja i ti često puta nemamo razloga da budemo ljudi, ali ljutimo se, ali ljutimo se bez potrebe. Punimo se mržnjom i gorčinom bez potrebe. Zašto si ljud, Kajne? Pita Bog zašto ti je lice namrkočeno? Jer ako pravo radiš, vedrinom ocijavaš, a ne radiš li pravo? A ne radiš li pravo, kaj ne grijeh ti je kao zvijer na pragu, što na te vreba još mu se možeš oduprijeti. Bog želi zaustaviti tragediju u Kainovom životu. Pogledajte kako Bog, kako Bog djeluje. Bog ne stoji sa strane i iščekuje da se nešto dogodi, što će biti strašno, pa da On može doći i da kaže, vidiš, evo, vidiš Adame, rekao sam vam, ovo je vaš plod, Ne, Bog je htio zaustaviti svo to zlo koje je na izna na iz, na, i lazilo da uništi Adama, evo, cijeli taj dom. Bog je htio osloboditi Kaina. Bok je htio zaštititi Abela. Draga braća i drage sestre, Bog uvijek boku uvijek želi na jedan miran način da on bude žrtva, ali da zaštiti drugoga kako drugi ne bi postao žrtva. I sada ovdje čitamo naša na polju Kain zove svoga brata i kaže Abele, hajdemo, na, hajdemo van. I našavši se na polju, Kain skoči na brata Abela te ga ubi. Jer možete vidjeti, Abel je bio prezren, ali je ljubio svoga brata Kaina. A Kain je mrzio svoga brata Abela. Pa jer je moguće da u jednom domu oni su bili djeca koji su izašli iz jedne utrobe. Imali su sve što im je bilo dovoljno. I sve što im je bilo potrebno. A ipak, mržnja, kod kajina će dovesti da ubije njegovog brata Abela. Draga braćo i drage sestre, u svijetu u kojem mi danas živimo, neki kažu, puno nas je, zato se borimo i ubijamo kako bi mogli preživjeti. Nije točno. Nije, nije nas puno. U gradu Osijeku, u Baranji, u Slavoniji, u Hrvatskoj postoji mjesta u, još za nekoliko milijuna stanovnika. Nije nas puno. Nije nas puno ni u ovom svijetu, ali ljudski ponos. Kain je bio ljud jer je bio povređen njegov ponos i zato je podigao svoj nos i nije mogao vidjeti svoga brata Abela, nego ga je dao upiti. Nevolja koja zadesi malenog čovjeka nezaštićenog u Republici Hrvatskoj. Ta nevolja, draga braća i drage sestre, nije zbog toga što se borimo tko treba preživjeti, nego zbog toga što je povređen ljudski ponos. Mnogi ratovi počinju zato što, zato što je povređen ljudski ponos. Ratovi između države, Razlog početka prvog drugog svjetskog rata balkanskih ratova je bio zbog toga što je bio povređen ponos jednog političara. Razlog zašto se obitelj raspada pa djeca ostaju ili da žive u udomiteljskim domovima ili da žive s jednim roditeljom, Razlog je zbog toga što često puta je povrađen ljudski ponos. Ponos, draga braće i drage sestre, vodi čovjeka u sigurnu propast. Biblija ne kaže blago ponosnima, nego biblija kaže blago poniznima. Blago onima koji su čista srca, blago onima koji su mirotvorci. Blago, blago. Sretni su oni koji su ponisni. Zamislite, Bog razgovara sa Kainom. Moli ga da se okanete mržnje i te ljutnje. Ali Kain kaže, ne, idem ja dovršiti to što sam počeo. Ne mogu prihvatiti da ja budem drugi. Ja moram uvijek biti prvi. Ne, ja ne mogu. Ja uvijek moram biti prvi. Ha, kakvo krivo razmišljanje. Braćo i sestre, Bog nas nije pozvao da budemo prvi. Bog nas je pozvao da budemo sluge, a on da bude prvi. Ali zašto tako razmišljamo? Zašto? Hajde, hajdemo van, kaže. I našaš se na polju kajn skočina brata Abela te ga ubi. Prvo ubojstvo. Bog nije tako planirao svijet. Bog je stvorio ruke čovjeka, Bog je stvorio ljudske ruke da bi darivali. Bog je stvorio ljudske ruke da bi darivali, a ne da bi krali. Bog je stvorio ljudske ruke da bi pomagali, a ne da bi odmagali. Bog je stvorio ljudske ruke da grade, a ne da razaraju. Bog je stvorio ljudske ruke da održavaju ovaj svijet, a ne da ga uništavaju. Bog je stvorio ljudske ruke da bi Drugom čovjeku donijeli čaše vode, a ne da bi ubijali. I prvo ubojstvo, brat ubija brata. Nedušnog. Zbog ponosa. Ne zbog toga što je Kain otišao i vidio je da mu je Abel pokrao pokučninu. Ne. Nego je rekao, ja ne mogu vidjeti. Ja ne mogu biti drugi, ja moram uvijek biti prvi. I sada pogledajte nakon toga ubojstva. Potom Jahve zapita Kajna. Gdje ti je, gdje ti je brat Abel? Ne znam, odgovori. Zar sam ja čuvar brata svoga? <laughs> Kajn je možda dobro isplanirao da nitko ga nije vidio, a bog dolazi i pita a gdje ti je brat abel pa ne znam zar sam ja čuvar brata svoga da kajne čuvar si brata svoga misliš da si sakrio znate ljudi koji žive u grijehu oni su uvijek najjači najsilniji najmoćniji najglasniji Sjetite se samo Danis, Davida kada je prorok Natan došao kod njega. David koji je učinio blud, koji je ubio svog vjernog prijatelja Urije Hetita, uzeo njegovu ženu i pretvarao, i pretvarao se kao da je sve u redu, da nitko nije vidio ništa. Dolazi Natan i kaže, Davide, želim ti reći nešto. Tu u tvom kraju postoji jedan čovjek veoma siromah, Imao je jednu ovčicu. Ali znaš, postoje i bogati ljudi. Bio je jedan bogati čovjek. On ima stado od nekoliko tisuća ovaca. Tako da bogataš kada je primio goste u svome domu, otišao i bilo je njega žao, da uzme od svoga stada za to da prigotvi ručak i otišao je, uzeo je, ukrao je onu jedin, jedinu ovčicu od onog siromaha. Ta ovčica je spavala s njegovom djecom, igrala se s njegovom djecom, spavala je njegovim grudima. A David kaže, Natane, reci mi tko je taj. Ja ga kaznim odma četvoro Pa on ne zaslužuje živjeti. A Natan kaže, Davide, to si ti. I tada čitamo da je David počeo plakati i kajati se za svoje grijehe. Kako to da uvijek mjerimo različitim mjerilima za drugog čovjeka, a za sebe? Uvijek nađemo neku mjeru koja je prikladna za naš život. Da bi umanjili našu odgovornost. Braćo i sestre, ovo vam želim reći. Ovo moramo biti svjesni. Kakvom mjerom mjerimo takvom će nam Bog i nama mjeriti jednoga dana. Moramo znati i moramo biti svjesni ove činjenice. Taj savršeni Bog pun milosti i ljubavi pokazao je u povijesti da On štiti prezrene i odbačene. A Biblija kaže da osveta je njegova. Kain kaže, zar sam ja čuvar brata svoga? Abel je već mrtav, a Bog kaže, čuj. Jahve nastavi, što si to učinio? Slušaj krv brata tvoga i zemlje k meni viče, stoga budi proklet na zemlji koja je rastvorila usta da proguta ruke, da proguta s ruke tvoje krv brata tvog Tajne. Krv od brata tvojega sa zemlje viček meni. Draga braće i drage sestre, krv nedužnog, ubijenog čovjeka viček k Bogu. I Bog čuje taj, taj vapaj. Ali želim vam reći, postoji jedna krv koja viče glasnije od bilo koje krvi, a to je krv na Golgoti prolivena za tvoj i moj grijeh da bude oprošten. Iako prezireš tu krv, iako ne cijeniš tu krv, jednoga dana Bog, Bog će suditi. Jer si prezirio i odbacio krv koja je bila prolivena na Golgoti za tvoje i moje grijehe. Neki ljudi kažu, pa ja nisam ubio Isusa, ali tvoji moji grijesi njega su razapeli na križu. I zato je on molio, oče oprosti im, ne znaju što čine. Da možemo doći i naći milosti kad tražimo oproštenje od njega. Krv brata Tvoga viče k meni. I sada mu Bog kaže, Kajne, stoga budi proklet na zemlji, koja je rastvorila usta da proguta s ruke Tvoje krv, brata Tvoga. obrađivaće zemlju, ali Ti više neće davati roda. Vječni će skitnik ili skitalica na zemlji biti. A Kajne reče, Jahve, kazda je moja odviše tako teška da se snosi. Evo me tjeraš danas s plodnog tla. Moram se sakrivati od tvoga lica i biti vječni lutalice na zemlji. Tko god me nađe, može me ubiti. A Jahve mu reče, ne, neće te nitko ubiti, Kajne. Svatko tko bi, tebe ubio sedmorostruko, bit će osvećen. Na njemu će biti izvršena osvjeta. I Jahve stavi na znak na Kajna da ga tko našavši na ubije, Kain ode ispred lica Jahvina u zemlji Not, istočno Edona i ondje se nastani. Jer možeš vidjeti koliko je Kain ljubio sebe, volio je sebe jer je htio da bude prvi. Jer ga je majka krivo odgojila. Jer je svu svoju ljubav usmjerila u Kaina, a ništa možda nije dala Abelu. I na kraju je podigla ubojicu. A Kainu voli sebe i kaže, netko će me ubiti i Bog kaže, ne, Kajne, stavit ću pečat na tvoje čelo. Ti ćeš hodati kao živi mrtvac. Svaki dan ćeš umirati, ali nećeš moći umrijeti. Takva je tvoja kazna, Kajne. ćeš zemlju, znoj ćeš imat na, na licu, ali nećeš biti zadovoljan, Kajne. Draga braće i drage sestre, svatko tko je prolio nevinu krv, a nije doživio oproštenje od gospoda Isusa Krista, nego još se hrva. Svatko tko je povredio nevinog, taj jednoga dana cijelu vječnost će umirati u paklu, a nikad neće umrijeti. A na zemlji će živjeti kao živi mrtvac. Misli će da je živ, ali u suštini svaki dan u njemu će se rađati nezadovoljstvo i smrt će biti sastavni dio njegovog života. Zato Biblija nas poziva, draga braćo i drage sestre. Biblija nas poziva, sve, sve nas, svi smo mi grešnici. Ne postoji grijeh koje Bog ne može oprostiti. Ako osjećaš i znaš da si grešnik, ne budi poput kajina. Da bi išao dalje i počinio još teži zločin, nego dođi i kaži Bože oprosti mi, uđi u moje srce, Otvora, otvaram svoj život za tebe uđi u moj život, promeni me. Želim biti tvoje djete. Bog će promijeniti tvoj život, nećeš biti nikada sam. Bog će izliti tvoju ljubav i ti ćeš biti njegov voljeno I Inači ćeš radost i zadovoljstvo u svemu što radiš. Zato Biblija kaže tko god zazove ime gospodnje. Želiš ga zazvati? Možda ćeš reći ja se ne znam moliti, ali danas se možeš sa mnom pomoliti ponovi ovu molitvu, ali nek bude ta molitva iz dubine Tvoga bića. Reci Bogu, dragi Bože, otvaram svoje srce, uđi u moj život, oprosti moje grijehe. Želim biti Tvoje djete. Nebeski oče, čuj ovu molitvu u imenu Gospoda Isusa Hrista. Amen. Ako si molio, Boge čuo ovu molitvu. Zato čitaj svoju Bibliju i idući tjedan u isto vrijeme opet ćemo zajedno proučavati Bibliju. Doviđenja.